Lijep pozdrav, dragi moji. Dobrodošli u još jedno čitanje za duboke povezanosti, za odnose blizanačkih plamenova i odnose visokih srodnih duša. Pa idemo vidjeti koji je neki update energija, što se tu događa, koja je neka dominantna energija koja nam ovdje izlazi. Naravno, čitanje opće neće se odnositi na sve, ali uvijek možete i da se ne odnosi sve na vas, ono što vam rezonira uzeti, poslušati neki dobar savjet i primijeniti u svom životu. Pa da vidimo, dragi Bože, što je to što sada ljudi koji me prate trebaju čuti. Ovako, dominantna energija. Ono što snažno osjećam s ovim kartama je da se ova vaša osoba, dakle, ova vaša osoba koju ja sad energiju kupim, budi, snažno se budi u smislu tko ste vi njoj. Tko ste vi njoj? Kaže, i zapravo budi se što je ova konekcija za nju. Kaže, we will find each other, I will always find you. Uvijek ću ti se vraćati, uvijek ću te naći, uvijek ćemo jedno drugom naći. Znači, drugim riječima, ova vaša osoba budi se u bezvremenost ovog vašeg odnosa. Znači, ovo je nešto što ona nikad u životu nije doživjela i vjerojatno je u ovom proteklom periodu bježala. Bježala od sebe, od osjećaja, od snage ovih osjećaja, od vas. Vi ste u njoj budili nekakvu ogromnu snagu tih osjećaja, pa onda ste joj budili njene programe kojih se treba riješiti i zato je to sve asocirala na vas i zapravo je bježeći od vas bježala o sebe. Kaže, I feel, osjećam toliko snažnu privlačnost prema tebi i ne znam zašto. Ali sad prihvaćam da je to tako. Nekako osjećam da je ova osoba dobila dovoljno prostora i vremena, što znači da ste vi napravili jako dobro. Znači to može napraviti jedino svjestan božanski partner kao što ste vi. Da kad ste vidjeli da ova osoba bježi, vi niste znate kako se to događa u prvim fazama tih odnosa blizanačkih plamenova, pa vi čejsate tu osobu, hvatate tu osobu, vi to niste napravili. Vi ste pustili, neka se sama nađe neki svoj put u tome što osjeća. I ona ga je našla. Osjetila je, dakle, na neki svoj način, u svom miru, zapravo ugledala je na jedan novi način ovo što vi imate, ovu konekciju i tu povezanost. Kaže, ja jednostavno ne razumijem što ova konekcija zapravo je, ali je prihvaćam. Prihvaćam i shvaćam da ona postoji, vidim da ona postoji, jednostavno ne bježim više od toga da ona postoji, ali iako ne razumijem je, ali je prihvaćam. I kaže, samo znam da želim s tobom živjeti, da te želim oženiti, vjenčati se s tobom jedan dan. Samo znam da si ti ta osoba za mene. Svjesna sam da te moji prijatelji, moja obitelj jednostavno neće prihvatiti ovaj odnos. Oni ne razumiju ovu konekciju i znam da ću morati braniti ovu ljubav, ali spreman sam na to. Znači, ja ovdje osjećam jedan energetski smiraj u smislu da ova osoba više sebi ne laže, bar u tom smislu tko ste vi njoj i što ovaj odnos za nju znači. Jer ovdje u centralnom dijelu je došla karta da si, kaže, već si susreo osobu koju tražiš. U ovim vremenima ova osoba meni sad dolazi, može gledati nekakve arhaične filmove iz nekog starog doba, ne znam zašto mi dolazi Netflix. I gledajući te filmove koji se događaju u nekakvom dvoru, vidimo ovdje je obučena ona dvorkinja je neka, jeli?
ta osoba, gledajući te junake, vidi nešto u njihovoj priči od vas dvoje. Nešto u njihovoj priči vidi od vas dvoje. Baš je interesantno. Evo, baš vidim tu osobu kako se smješka, kako se zadubila u te filmove neke, jel? Dobro. Dalje. Ovdje zaista na strani ove osobe vaše vidimo to buđenje, te duhovno buđenje, dakle duhovnog oka. Dakle, naše duhovno oko nalazi se ovdje gdje vidite između obrva gore, jeli, gdje je epifiza i ta osoba se budi. Budi se zbog vas. Vi ste bili ta osoba koja je nju probudila, ali kao što sam uvijek spominjem, to je dogovor vaših duša još prije rođenja da će to tako biti. Ova osoba dolazi do jednog nivoa sebe gdje vas zaista susreće u 5D realnosti. Susreću se vaše uzvišene energije, znači vaša viša ja se susreću. Jer cijela ova ovdje, vidite, cijeli ovaj red, ova karta i ova karta, vidite kako tu je nekakva prisutna maglica, jel, nekakva magličasta bijelina koja je odraz, meni ovdje ona odražava više dimenzije svijesti, više dimenzije svjesnosti. Tako da osjećam da ova osoba vas jako vidi vas u vašoj istinskoj duhovnoj prirodi, vidi koliko ste zaštićeni, koliko ste blaženi, blagoslovljeni. Ova osoba to vidi. Vidi vašu pravu prirodu, ja to ovdje sad vidim. Ona vidi vašu pravu prirodu i zaista konekcija između vas dvoje je neprekosnovena. Ta nekakav, vi u ovoj osobi budite život, budite strast, nju budite kompletno. Mislim da sam to već o tome, imala sam sličnu energiju, ne znam, u nekom od zadnjih čitanja, ali vi nju kompletno budite. Ovdje božanstvo mi govori za vas da trebate još nešto otpustiti vezano za ovu osobu. Da li su to nekakve stare stvari koje su načinjene, koje su učinjene, koje je ova osoba vama napravila, jel, pod navodnike. Nešto trebate pustiti što vam više stvarno ne služi. Jer ova osoba u prijašnjem periodu ponašala se iz onog nižeg dijela sebe i ono što vidim je da produkte koje je tada proizvodila da treba otpustiti. To ne znači da će vi to zaboraviti kao da se nikad nije dogodilo. Naravno, uzet ćete lekciju iz tih iskustava, ali ako je ostalo nekakvo zamjeranje, ako je ostalo neka negativna energija vezano za ponašanja te vaše osobe, nekakav neoprost, bez obzira, bilo bi dobro da to otpustite. Opet kažem, to ne znači da ćete vi toj osobi zaboraviti to, ali bilo bi dobro da to otpustite iz svog mentalnog tijela, da te misli, naročito se to odnosi na nekakve misli, da to otpustite ako još niste i da dozvolite novim energijama da procirkuliraju. To je ono što vidim. Da, ono što vidim za vas ovdje, za božansku žensku energiju koja se do sada nalazi u ovom čitanju, ja vidim da se vama, ovdje su mi 2 karte došle koje govore o nekakvom rano obiteljskom obrascu. Vi znate da se iscijeljujemo u slojevima. Ovdje vidim da vam se 2 karte to govore, da vam se kaže as you release and heal the past, kako budeš otpuštala prošlost i iscijeljivala prošlost, tako ćeš moći primiti više ljubavi u sadašnjem životu. Ja ovdje osjećam za mnoge od vas da se iscijeljuje nešto duboko. To može biti u 10 koljena unazad iz vaše loze,
Ali nešto što je bilo zapelo u vašem tkivu, to se otpušta. To vi možete osjetiti i kao nekakvu bol na nekom određenom dijelu mjesta, na tijelu. I to je ono što sada izlazi vanka. Da bi neka stvar izašla, ona mora biti prvo, morate je osjetiti. Tako da, opet kažem, trebate li vi nekakav liječnički pregled, napravite vi to, ali znajte da na emotivnom nivou se jako puno toga razrješava u ovom vremenu. I ovdje mi naročito dolazi nešto sa ženske strane, majčine strane, nešto što je, vidite, ovdje su 2 žene, 3 žene dolaze u obliku spirita, duha. Može biti da ćete imati pomoć svojih predaka vezano za ovu stvar. I za neke od vas će vrijediti da je majka otišla, što god to značilo kad ste bili mali, da je majka ranije otišla, da je ili umrla ranije ili da je otišla u nekakvu drugu, nešto se s njom dogodilo, ženska energija, jer ovdje vidim mušku osobu, otac sa 2 djece, možda je bilo i više djece, ne znam, ali ono što vidim je da ta majka, njena energija iscijeljuje kao da se odnekud oslobodila. Iscijeljuje tu situaciju koja se dogodila u nekom vašem ranom djetinjstvu. To ovdje kupim za vas s kojima će ovo rezonirati. Dakle, iscijeljuje se neka duboka ostavljenost, ja bih rekla, odlazak ženske energije. Što god to značilo. Ili je majka napustila obitelj, ili je majka otišla, ili je ženska energija bila potlačena pa se nije izborila. Nešto je. I vidim tu jedno duboko iscijeljenje te energije koja je tu bila zapela. Naročito ovdje vidim, za neke od vas će vrijediti da je nezrela muška energija, nesvjesna muška energija uslijed tog događaja koji se dogodio u vašoj obitelji ili u vašem ranom djetinjstvu ili u toj nekoj situaciji. Pa ta nezrela muška energija koja je ostala je jako se ogriješila o vas. Vidite. Ogriješila se o vas i vidim tu iscijeljenje. To će za vas značiti da moguće je, ako ste vi žena, vi me ne gledate i rezonirate do sada s ovom porukom, moguće je da ste imali jako negativan odnos sa ocem ili sa muškom energijom u svojoj obitelji na način da ste bili potlačivani. I da ste taj nekakav, ja bih rekla da je to neki krik, spremili duboko u sebi negdje i moguće je da se taj sad krik ispoljava, izlazi vanka, čisti se. Dakle, dolazi do čišćenja dubokih nekih potisnutih emotivnih sadržaja. Definitivno to sad osjećam. Pustite da to sve lijepo izađe. Opet, znači, postoje načini kako to, glavni je način da to promatrate, da se njegujete, tada date sebi što više njege i da lijepo napravite neki od programa za emocionalno otpuštanje. Ili možete i moj program, imate moj program, dva programa za rast, jeli? Ili neki drugi program koji vas, ja sam isto neki dan naručila, jedan drugi program, tako da ima toga i možete naručiti. Evo, kažem, ja sam u svojim programima za osobni rast i razvoj stavila svoje tehnike koje su meni pomagale i namjeravam i dalje raditi te programe, tako da još i više, tako da to je jako zgodno jer čovjek to može naručiti kad god hoće, jel? I slušati i raditi po svom vlastitom ritmu. Tako da, evo, to je ono što osjećam. Za neke od vas to će imati veze sa ovim prvim i drugim centrom, nižim energijama, jel? Prvi i drugi centar, prva i druga čakra.
tu će doći do nekakvog čišćenja, jer ovdje imam, to mi ovdje izlazi kroz ove intenzivne emocije. I osjetit ćete kad se završi čišćenje tog programa, tog emotivnog bloka koji je bio zatočen, vi ćete osjetiti toliko jedno olakšanje i upgrade ćete još i više. Znači još više ćete nastaviti rasti. To je ono što ovdje kupim kao dominantnu energiju kod ovih odnosa blizanačkih plamenova. Što se tiče ove muške energije koja je tu, i ona doživljava oslobađanje. Dakle, uvijek je nekakva korespondencija. Vi se oslobađate nekog dubokog programa, duboko potisnutog, ostataka tog programa. Pazite, vi ste vjerojatno očistili puno toga od tog programa, međutim, kako to ide u slojevima, vi se oslobađate sad tog, ja bih rekla, krajnjeg ostatka, onog srži toga. To je taj onaj neki, za neko od vas će vrijediti da će vam čak izaći ono što se zove primalni krik. Primalni krik. To je primalna bol koja je negdje, kažem vam, spremljena u tim nižim centrima u tijelu, jel? I moguće da će izaći na razne načine će ona može izaći. Taj krik, jel? Ali će vam se, znate, kad je psiha spremna, iskonstruiraju se takvi događaji oko vas i situacije da vi možete to onda i izbaciti. Ali kad to se bude događalo, pošto vi slušate ovaj video, vi ćete znati što vam je to. Znaćete da je to. Nećete se pitati, oj Bože, što mi je ovo, što mi se događa, nego ćete znati da je to i da je to prolaznog karaktera, da će to proći. Emocije su uvijek kao tamni oblaci, ja uvijek kažem, koji prolaze. Oni nisu naša stvarnost. Naša stvarnost je naše svjetlo, čisto, zvijezdano nebo. Jeli? To je naša stvarnost. A oblaci su ti koji prolaze, emocije, ali zato ih treba tako promatrati. Ne treba emocije gledati kao nešto kruto, stalno. One su tu da prolaze. To vidimo kod male djece. Njih brzo uhvati i ljutnja, i tuga, i ovo i ono, ali ih brzo i prođe. I to je tako, to Bog i zamislio, jel? Što se tiče naših emocija. Ali kad se ovako oslobađaju neke potisnute emocije, onda dakle, treba ih, onda one malo duže mogu trajati, nekoliko dana, to može izlaziti i čak neko duže vrijeme, nekoliko tjedana, ali uvijek je isto. Znači, svjesnost i promatranje. Svjesni promatrač budite. Jel? Tako da ova vaša osoba također, ona se budi u svjesnosti za vas, tko ste vi njoj, osjeća zaista jednu igru vaših energija u svom srcu, jako razmišlja o vama. Vi možete tu osobu zaista osjećati kao da je prisutna tu skoro pa fizički do vas. Njene misli su vrlo intenzivne, sada kada vi gledate ovo čitanje, prema vama, i ona razmišlja o nekakvom, da vas je možda uvrijedila. Ona razmišlja o tome da vas je možda uvrijedila i ja mislim da vas je uvrijedila, jer ovdje je došla karta uvrijeđena i vidi istinu iz vašeg ugla. Ja bih rekla iz vašeg ugla gledanja ona vidi istinu i razmišlja kako to treba nekako ispraviti. Znači, razmišlja da ne zna ni kako ni što, ali zna da mora to nekako ispraviti. I mislim da je vrlo determinirana da to ispravi, jer vidimo ovdje da, iako ne zna sve, jer ova osoba je polako, ide u sve veću svjesnost, otpušta onaj kompulsivni svoj nekakav džir koji je imala, da mora sve promisliti, sve razmišljati, nego ona odlazi i bez da zna šta će i kako će, ona je odlučila, determinirana je da nešto poduzme. Vezano za ovo, jer smatra ste se vi mogli za nešto uvrijediti i vjerojatno s razlogom to smatra, je? Zato što je puno sad u većoj svjesnosti i realitetu ova vaša osoba nego možda zadnji put kad ste se vi vidjeli ili kad ste imali nekakvu interakciju. Ova osoba je zaista svjesna da ste vi njoj neka vrsta srodne duše, ona možda ne zna ove pojmove, blizanački plamen, ovo ono, ali zna da imate tu duboku povezanost i zna da ste vi ključ
za cijeli njen život. Ne samo za njeno srce, za njene misli, za njenu slobodu, za njenu mudrost, za njen razvoj, nego kompletno za sve. Vi ste taj ključ. Ja bih to tako rekla. Dobro, ajde idemo još jedan savjet za vas, pa ćemo krenuti dalje. Vidite kako se ovo oduži. Ja kažem, a ja ću sad samo kratko, ali ja toliko se zanesem i unesem u ovu priču da evo ni ne okrenem se, već je 20 minuta prošlo. Dakle, savjet je za vas, kaže rebirth, preporod. Kaže, ponovno sebe izumi, daj sebi, što je ovo? Daj život svojim snovima i kreiraj novu realnost. Ono što božanstvo od vas hoće. Želim vam reći da ste vi sposobni potpuno promijeniti svoju realnost i da se ne date uopće smesti niti ovim patentima, programima iz prošlosti koje izlaze, niti ovom vašom osobom koja tu cupka nešto i uči, ali sve uči svojim tempom. Dakle, bez obzira na sve to, vi imate svoj tempo. Ono što vam božanstvo želi reći, da ste vi taj ultimativni kreator svog života i da sve što vam se ne sviđa u vašem životu, vi možete ponovno transformirati i ponovno preokrenuti i ponovno stvoriti. To je ono što ovdje osjećam. Dapače, pozvani ste ovdje na jednu malo jaču preobrazbu da je napravite i vi ćete to napraviti. Ja to osjećam da ćete vi to napraviti sa svojom nježnošću, sa svojom ljubavlju. Jednostavno vi ćete to napraviti. Kaže, ja sam nježna prema sebi i prema drugima. Cijenim svoju nježnost i govorim riječi i živim život, a i govorim riječi kroz ljubav. Dakle, vi sa svojom nježnošću, jer ovdje izlazite kao Queen of Cups, možete napraviti najveća čuda u svom životu prvo, u svom unutarnjem životu, u svom vanjskom životu i također u ovoj osobi s kojom ste tako duboko povezani, a vjerujem i da puno toga možete napraviti i u svojim sredinama u kojima jeste, jer imate vrlo, vrlo, vrlo božansku i potentnu energiju. I božanstvo želi jednostavno da se igrate, da date sebi maha, raširite svoja krila i radite stvari točno onako kako vama odgovaraju, kako vam pašu. Jer to sad više nije vaš ego, nema tu više vašeg ega, nego to je vaše više ja koje se sad kroz vas realizira. Eto, pa dajte si oduška i kreirajte na maks, sve što želite. Eto ga, dragi moji blizanački plamenovi, to bi bilo čitanje za vas, a sada idemo vidjeti malo što nam se događa u odnosima visokih srodnih dušica. Evo nas ovdje, dragi moji, kod odnosa visokih srodnih duša. Pa da vidimo koja nam je to dominantna energija koja nam ovdje izlazi. Vi uzmite ono što vam rezonira, što ne rezonira, propustite, uvijek provjerite sa sobom da li je to ono što je vaše. Ali dominantna energija koja mi ovdje izlazi je da je muška energija, znači muška energija u ovom odnosu je zapela dakle svjesna je ona i ona se probudila u tome tko ste vi njoj, svjesna je, ali je vrlo teško, zapela je dakle u svojim nekakvim okolnostima, jer joj je teško suočiti se sa posljedicama svog promijenjenog ponašanja. Znači ona je iznutra već drugačija, ali još je kukavica, odnosno nije još hrabra, ne osjeća se hrabrom to što ona zaista je unutra iznijeti na svjetlo dana. Iz nekoliko razloga je to tako. Malo se još boji svega toga, a druga stvar je
da ne želi povrijediti neke ljude, da ne želi povrijediti te neke ljude. Ali ono što ova osoba svakako, njeno srce hita ka vama, njena svjesnost raste, ali njena energija u 3D realnosti je isprekidana. Dakle, vrlo je kaotična, zato što ova osoba, kao što sam rekla, ne usuđuje se spustiti u 3D realnost ono što joj je u mislima, ono što joj je u srcu. Dakle, ima nekakav strah od toga. Zapravo ono što božanstvo od nje traži je da se pusti. Da pustite tu kontrolu i vrlo joj šalje jasne znakove da to napravi. Jer božanstvo kad se vi počnete buditi, božanstvo ti šalje sinkronicitete, poruke. Tako i ovoj vašoj osobi vrlo, vrlo jasne, snažne poruke šalje o vama i zapravo ova osoba je vrlo, vrlo zapela za vas. Vidite, codependency card, znači ona je, ja bih rekla, obsesivna prema vama. Pazite, obsesija nije ljubav. Znači, obsesija je nešto što ima veze sa mentalnim i sa emotivnim tijelom. I to je, ali ono što vidim da ova osoba sebi ne može pomoći, ono ima izrazito obsesivne, možda vas stalka, gleda na socijalnim medijima, osluškuje, dakle sve to vezano za vas, ali je nesposobna trenutno se suočiti sa tom velikom energijom, jer ona smatra, ako bi to sad sve pretočila u 3D realnost, da bi to izazvalo velike, velike promjene, velika s kojima ona sad se ne može nositi. Evo, to je ono što ja osjećam. Jer ona kaže, budim se za ovu spiritualnu konekciju, sve sada ima smisla, osjećam u jednom dijelu olakšanje i u jednom dijelu osjećam se i uzbuđeno što ima za doći. Znam da to sve tako treba doći, ali sad trenutno ne mogu se suočiti s time, ali svjestan sam. Kaže, nisam vidio istinu o ovoj konekciji jako dugo vremena i sada napokon shvaćam da si to ti, da si cijelo vrijeme bila ti. Znači, ti si ta osoba za mene. I kaže, kao leptirić, ja rastem i mijenjam se i pronalazim svoje istinske boje u životu, pronalazim svoja krila, tako da mogu doletjeti i uskoro se vratiti k tebi. Dakle, ono što vidimo je da ova osoba želi polako, znači imate dvije vrste ljudi kad se ta promjena događa. Neki žele odmah promjenu jer su spremni, njihova psiha osjeća da je spremna odjedanput odraditi jako puno, iščistiti jako puno programa. A imate ljude koji polako, mic po mic se transformiraju, se mijenjaju i polako otpuštaju ono što trebaju otpustiti. I ta promjena dolazi onda polako. Ovdje kupim energiju vaše osobe koja to radi polako. Ono što je najvažnije da shvatite, da ta osoba ne bježi. Znači ona ne bježi, ni ona osoba kod blizanačkih plamenova svakako ne bježi više, a ni ova vaša osoba ovdje ne bježi, ali ne odrađuje stvari naglo, brzo, što bi onda donijelo brze i efektivne promjene, nego je odrađuje polako, otpušta polako, mijenja. Tako da, ali trenutno, bez obzira na to ovoj osobi izaziva prilično turbulencija, znači i tako malo mijenjanje, tako mic po mic mijenjanje izaziva jako puno turbulencija u njenom životu. Naročito ima jednu energiju vrlo snažnu, dominantnu u svom životu. Ne sviđa mi se ova energija te vaše osobe
koja joj stoji nad glavom, razavila se je nad glavom i pa naređuje, govori što treba raditi. Ta osoba je nekako, možda čak u njenoj obitelji, previše je nasilna, previše je burna, previše je, možda čak ne mora biti nasilna u smislu vidljivo, može biti pasivno agresivna ta osoba u životu. Za neke od vas će biti da je to majka te osobe koja ima jednu osobnost vrlo, vrlo destruktivnu, ne sviđa mi se. To kad je u toj osobnosti i dosta ova osoba u fizičkom smislu utječe na vašu osobu ili pokušava utjecati. Iako ja nekako što vidim, ova osoba ni ne može više toliko utjecati na vašu osobu, ali vaša osoba je zbog utjecaja te druge osobe u njenom životu, na primjer, sklona dosta pobjeći u spavanje. Ovdje mi to izlazi, jer ovdje mi je osjećam doba noći. Jeli, ona pobjegne u nekakvu ili spavanje ili u neki blaži oblik depresije. Ja bih to tako rekla. Da, a vi osjećate da ova vaša osoba, bez obzira kako to izgleda u 3D realnosti, da ona misli na vas, vjerujete u ovaj odnos, vjerujete u tu osobu. Ova osoba zna da ste vi jedina osoba koja vjeruje u nju. Koja vjeruje u nju. Vi ste to njoj pokazali, toj vašoj osobi, i zato je ona zakačena za vas. Napokon da je zakačena na nekoga ko ima dobre namjere prema njoj. Jer ako je ovo majka, ova ovdje osoba koja je prema vašoj osobi jako dugo imala negativnu energiju, onda ta osoba je zaista doživjela opet, znači s majčine strane, vidite, znači s majčine strane je doživjela nekakvu izdaju i onda ste vi osoba za koju ona osjeća da vam može vjerovati. Međutim, zaista vidim da je velika borba, znači kao što i u mnogim sferama u ovim vremenima, da je velika borba između svjetla i tame u ovoj vašoj osobi. Međutim, ja osjećam da ona izabrala vas, bez obzira što to ona ne pokazuje u 3D realnosti, bez obzira na to. Dobro, da vidimo dalje. Da, i puno toga ona tu mora otpustiti, ta vaša osoba. I zato je ona zato ide mic po mic. Međutim, neka važnija promjena će se dogoditi unutar nekoliko tjedana od kad vi gledate ovo čitanje. Within the next few weeks. Nekakva značajnija promjena. Ajde da vidim što bi vam poručila ova osoba. Ovdje su mi se sad pojavile ove karte kao da žele da izvučem još par karata. Što bi vam poručila? Kaže, the timing just wasn't right for us. Nije dobro bilo vrijeme za nas tada, jeli? I bury myself in work to forget you. Puno radim da bi te zaboravio. To je to. Ova osoba sebe distraktira. Jednostavno, I am not available. Ona kao da ima nekakve unutarnje bitke. Ne mogu ja sad, nisam sad. Je, moguće da ima ova osoba, vidite, ovdje je izašla do wedding, da ima neku osobu, jel? Možda čak da je u braku ova osoba. I ona ima neku borbu. Kažem, jako su jaki posljedice njenih izbora u njenom životu, plus ta neka energija koja je izrazito dominantna, da ova osoba nema snage, nema hrabrosti da se nešto značajnije tome svemu suprotstavi, promijeni ili što već. A s druge strane osjeća to što osjeća prema vama, tako da je jedna velika unutarnja borba između dobra i zla. Međutim, gledajte, I want you. Ta energija, snaga toga što ona osjeća prema vama je ogromna. I kaže, I'm afraid to contact you. Ova osoba ima strahove da vas kontaktira, da ona ni sama ne zna šta će sa sobom. Dobro, ajde, ali nešto će se tu morati dogoditi, jer gledajte, kad su jako velike unutarnje borbe, kad tad dođe do neke promjene? Jel, ajde da vidimo koja je najvjerojatnija. Peace.
Koja je najvjerojatnija promjena? Shape shifting. Ovako. Dok je ova osoba tu prisutna u životu ove vaše osobe, ako je to ta majka, jeli, to je tolika jedna krutost da ne znam da li će ova osoba, dok je ta osoba živa, jeli, u njenom životu uspjeti iz toga izaći. Ja mislim da će jedino mir imati, Bože mi oprosti, kad ta osoba iz njenog života ode na drugi svijet. Jeli? I onda će se početi kao oslobađati energija, događat će se niz nekakvih okolnosti koje će ovu osobu izbaviti i dovesti u skroz nekako drugo mjesto, energetsko mjesto. Međutim, postoji neka karma, postoji neka sudbina koju ova osoba odrađuje, karmu koju ova osoba odrađuje kroz taj odnos sa tom osobom. Ali ono što je sigurno da ste vi jedina osoba koja ste za vašu osobu napravili svojim postojanjem, svojom unconditional love, neuvjetovanjem ljubavlju koja ste joj dali, zapravo nešto što ona nikad u životu nije primila i zato ova vas osoba nikad ne može ni neće zaboraviti. Tako da, vjerojatnija promjena vezano za te njene odnose u njenom životu će započeti kad ta treća osoba koja je jako dominantno, negativno dominantno u njenom životu, ode sa ovoga svijeta. Najvjerojatnije. Jer i tada će početi izrazita promjena vaše osobe. Kad će to biti, to meni ne zanima, niti to nikad ni ne pitam. Biće u božanski tajming, u božansko vrijeme. Ono što vama božanstvo savjetuje da vi lijepo rastete i dalje. Kaže, moram malo pročitati, kaže, raširi svoja krila i leti, podijeli svoju poruku i svjetlo sa drugima, pokaži svijetu od čega si sastavljena. Znači ono što božanstvo želi je ekspanziju vašu. Dakle, bez obzira što se događa s vašom osobom, vi imate svoj put, svoju ekspanziju. Budite svjesni svega ovoga što vam se događa, ali i da znate zašto, ako ta osoba ne dolazi k vama, ako ne razgovara, zašto to radi. Evo sad smo to sve lijepo objasnili. Eto ga, dragi moji ljudi koji ste u ovim dubokim povezanostima, hvala vam što ste mi bili tu. Šaljem vam jedan veliki, lijepi pozdrav u ovoj novoj 2025. Ali bez obzira kad vi dođete na ovo čitanje, ono se može odnositi na vas. Sve ostale informacije vezano za moje individualne usluge možete pogledati u opisu ovog videa sa individualnim čitanjima. Vi ih možete sada naručiti, ali nastavljam i za 10.1. Lijep vam pozdrav i sve najbolje u novoj 2025. godini. Bog! Ćao!